Dobrodošli u još jedan kreativni video. Danas, kao što ste mogli vidjeti u naslovu, pravimo stiker. Ja ne znam koliko ima načina da se naprave stiker, ja znam za dva načina, odnosno tri. Danas ću vam pokazati dva, taj treći je meni bar prekomplikovan zato što se stikeri prave u rerni. A ako išta budem pravila u rerni, danas to će biti ručak, a ne stiker. Danas ćemo praviti ove malo jednostavnije stikere. Ono što imam ovdje su samoljepljivi papiri. Šta to znači? Znači da kad nacrtam nešto, automatski mogu da odlijepim to i već imam stiker. Ali ja ću vam pokazati, ako nemate ove papire, kako možete napraviti stiker tako što ćete nacrtati na običnom listu papira nešto i uzeti ljepljivu traku i napraviti svoje personalizovane stikere koje ja iskreno više volim nego ove kupovne. Biće vam naravno potrebno dosta flomastera. Moji su u ovoj kutici. Ako ne volite flomastere, možete koristiti i drvene boje. Ovo je moja pernica, olovka i gumica, makazice. Ne bi više da pričam, mislim da će vam biti mnogo jasnije kad krenem da crtam kako ja to pravim. Prvi stiker koji želim nacrtati je ova moja slatka lamica sa majice. Ne znam da li je možete vidjeti, morala sam je uslikati jer ne znam kako bi se inače u ogledalu naslikala. Jednom sam imala priliku da vidim jednu lamicu. Međutim, to je bilo u zoološkom vrtu, mnogo više bi voljela da je vidim negdje u prirodi gdje ona zaista živi. Imaju smiješnu frizuru, podsjećaju kao na ovčice, ali sa frizurom, ako me razumijete. Ova moja lamica nema ovaj rozi dio ovdje, ali ja mnogo volim na uši da dodam taj rozi dio. Zatim idemo oči, malo podsjeća na jednoroga. I ima ovdje dvije male roze tufnice gdje su joj obraščići. Još vrat i skoro smo završili. Ovdje su njene šapice. No drama lama sa čak tri slova L. Sad ćemo da okružimo crnim markerom. Vjerujem da sam vam to pomenula u svakom videu gdje nešto crtam. Ako ste nešto zabrljali, uvijek imate šansu kada radite sa crnim markerom da popravite to i da promijenite nešto što vam se možda ne sviđa. Naravno, imate šansu i da pogriješite, ali ne savjetujem vam da pogriješite. Budite precizni, tako će vam crtež biti mnogo uredniji i ljepši. Evo ga, naša lamica je gotova, sad samo treba da je okružim markerom da bi je kasnije mogla okružiti makazama, odnosno iskružiti. To radim svega nekoliko milimetara udaljeno od svog crteža i na kraju samo ovako spojim. Taran, taran! Na redu je naravno gumica i brisanje tragova olovke da bi mogla to sve lijepo da obojim. Pa da krenemo sa bojanjem. Prvo ću moje lamici obojiti male roze obraščiće. A zatim ovaj dio na ušima. A onda ću ovom bojicom da je obojim ovaj dio ovdje. Nisam željela da ga okružim crnom jer bi mi nekako djelovao preagresivno. Htjela sam da bude nježan. Prvo ću ga obojiti bojicom, a onda ću ga blago podebljati istim flomasterom. Tako mi papir bude mnogo mekši i mnogo ljepše ga pripremim za flomaster. To ne radim na svim dijelovima, nego gdje osjetim da to trebam napraviti. Sad tek vidim da je ovaj jezik kod lamice isto rozi. I da je moja lama zapravo u ovoj rozoj boji. Što mi je malo čudno, ali ok, kako moja majica kaže, tako ću danas i da obojim ovu lamicu. I na red je došla smeđa boja. Smeđe su joj nožice, vrat i glava. Ovaj dio namjerno ne bojim flomasterom, ne želim da moja lamica bude pretamna, želim da bude nježna i slatka. I naravno, ja ne bi bila ja kad ne bi nešto dodala po svom, a želim da joj dodam male slatke roze tufnice jer mi ovaj dio nekako dosadan bez tufnica. I evo ga, uradila sam sve kao što je na mojoj majici, samo još želim nešto da dodam u svojoj omiljenoj boji, a to je da okružim ovu moju lamicu zelenom bojom. Sve što sad treba da uradimo da bi ovaj crtež pretvorili u stiker je da zalijepimo preko ljepljivu traku. Što nije baš lako, mislim nije lako naći početak ljepljive trake, sve ostalo je lako. Pošto je moj crtež veći od selotepa, morat ću dva puta da nalijepim. Morate voditi računa da vam se ne prave ove kesice kao što sam ja upravo sad zeznula, tako da izvucite pouku iz ovog što se meni upravo desilo i nemojte da žurite. Sad ću samo presjeći traku dole. I uzeti još jedan komad i prvo ću odsjeći traku i dodat ću ovaj komad trake uz ovu. Može čak i malo da se preklapa, veća greška je da se ne dodiruju jer će vam onda dio stikera ostati neprekriven trakom, što nije poenta. Ja volim prvo ugrubo da odsjećem ovako, a tek onda precizno da okružim. Inače, kruženje je moj omiljeni dio, uvijek sam voljela da kružim, mama me naučila da iskružujem sve još dok sam bila mala, tako da mogu reći da sam odrasla sa makazama. Moj
prvi stikerčić izgleda, moram priznati da mi se mnogo sviđa. Međutim, prije nego što počnem lijepiti ove stikere, želim da ih napravim još nekoliko. Idući stikerčić želim da bude SpongeBob stikerčić, ali ovaj put ću raditi na ovom papiru koji je već sam od sebe samoljepljiv. Pošto je oblik ovog stikera pravougaonik, ovdje ću nacrtati malog SpongeBoba, a onda ću ga iskružiti. Biće dosta manje od lamice, ali nema veze. Poenta jeste da stikeri budu raznoliki. Lamica nek sačeka ovdje dok joj se prijatelj SpongeBob pridruži, a ja sam sebi zadala jedan challenge, a to je da ga nacrtam markerom. Da vidim da li ću uspjeti da ne pogriješim. Taran! Uspjela sam onom što sam zamislila, a sad idemo na bojanje. Naravno da ću prvo krenuti od njegovih predivnih plavih očiju. Zatim idemo na jezik, koji je naravno rozi, mada može biti i crveni. Kravatica je obavezno crvena. Potom je SpongeBob prepoznatljiv. Zatim smeđe hlače, njih ću obojiti drvenom bojicom. A sad je na redu najveći dio, a to je žuti dio. Sad treba usputi da odredim kolika će mu biti glava, evo recimo ovako. Ovaj dio unutra je smeđi, mada ću ga ja obojiti crnom bojom. SpongeBob još ima zelene tufnice po sebi jer on je ipak spužva, ne zaboravimo. Mada ga ja toliko volim, za mene on kao da je stvarni lik. Mnogo je sladak. Budući da ovaj papir samoljepljiv, samo treba da presječemo ovdje. I eto ga, još jedan stikerčić je gotov. Želim još da ga okružim sa crnom bojom. Mnogo bolje. Ali možete birati da li da kupite papir ili da napravite svoj stiker. Idemo sad da napravimo mnogo malih stikera. Sad želim jedan malo lakši crtež. Nacrtat ćemo jedan krug i jednog slatkog smajlija koji drži srce. To znači da vam ovaj smajlić i ja šaljemo ljubav. Nacrtat ću mačku u njenoj omiljenoj pozi, a to je naravno dok spava. Mnogo volim gledati mačke dok spavaju. Imam osjećaj da se i ja odmorim. I ovdje ću naznačiti gdje će joj biti šare. Ovo će biti neki lijeni Garfield koji se prejeo i spava. Evo, da ne bude da spava na podu, nacrtat ću joj neko malo ćebe ili neki mali jastočić. A za one kojima je možda omiljena životinja pas, sad ću nacrtati svog omiljenog psa iz crtića. Mislim da ćete pogoditi o kome se radi uskoro. Specifičan je po tome što je bijeli i ima ovaj crni dio na uhu, ima crnu njuškicu. A to je Snoopy. Za razliku od maca koje obično spavaju i uživaju, psi su uvijek nekako aktivni, uvijek nešto izučavaju. Znam po našem Leo. Ovdje ćemo nacrtati jedno malo veselo pile. Mada više izgleda kao jaje. Ne znam kako vi crtate pile, ali ja sam ga oduvijek ovako nekako crtala. Kao malu pafnicu. Razmišljala sam gdje da nađem slatki muffin i onda sam se sjetila da imam salvete koje sam skoro kupila i od njih ćemo nešto da pravimo, neću sad da vam otkrivam šta. A ovdje ću preslikati mafin odavde i nacrtati ga na papir. Sad ćemo napraviti nekoliko malih stikerčića. Želim obojiti ovaj slatki ananas. Sad ću da obojim ovaj zeleni dio, a onda prelazimo na krofnicu. Prvo ću da je obojim ovaj čokoladni dio i ja obično kad crtam krofnu, prvo stavim preko ove male rainbows, mrvice kako ih ko zove, a tek onda obojim krofnicu. Stavit ćemo žute, roze, a krofnica će biti plava. Mislim da će se Filip oduševiti. Moj savjet je da uvijek koristite što tanje markere, odnosno flomastere. Kad god slučajno okrenem ovu debelu stranu, uvijek pređem, a kad radim sa ovom tankom, nikad mi se to ne desi. I na red je došao podmetač, želim da on bude zeleni. Ali ne obični zeleni, nego želim da napravim ovako kao kod ananasa šare. Na jednu, a onda na drugu stranu. Mnogo veselije! I ovaj šlag na vrhu želim da bude žut i da bude što šareniji i što slađi. Prelazimo na slatkog malog zbunjenog pingvina, njemu samo trebamo obojiti kljunić i nožice i on je gotov. Srce će naravno biti crveno,
I crvenom ću također obojiti i ovaj balon. Pošto su emotikonsi uglavnom žuti i ovaj moj će biti žuti, ali nacrtat ću ga u majici, a majica će mu biti svjetlo plava. A sad prelazimo na cicamicu, za nju će mi trebati dvije boje, uzet ću ovu tamniju i svjetliju naranđastu. Prvo ću obojiti svjetlijom naranđastom dijelove koje želim, a onda sa tamnijom želim da je obojim ove dijelove između. I jastučić koji će biti pola plavi, pola zeleni. Mislim da sam ovo ja, da sam mačka. Srca ću obojiti jedno rozim, a jedno crvenim flomasterom. Sad su konačno svi stikeri tu. Treba samo da ih zalijepim ljepljivom trakom i skružim, ali ja sam se dosjetila nečeg, a to je da stavim malo glitera preko. Mislim da ću na ovom Snoopiju da eksperimentišem sa gliterima zato što je on uglavnom bijel. Stavit ću ovako malu količinu glitera, a onda ću ih razvući četkicom. Meni je sve bolje sa gliterima. Da li sad vidite u čemu je razlika? Mislim da ću malo obojiti gliterima i ovog smajlića. Pogledajte kakvi gliteri. Ovi su žuti, idealni za njega. A idealni su i za ovo malo pile koje mislilo da će ostati bez glitera. Napravila sam od njega djevojčicu. Lama i spužva Bob su se izvukli zato što su već oblijepljeni ljepljivom trakom, a ja ću dodati još malo gliterčića na ovo srce. Ne želim da pretjerujem, tako da će za danas to biti to što se tiče glitera, zato što uopšte nisu bili u planu na početku ovog videa. Ali morate priznati da puno bolje izgleda sa gliterima. Dok se ovi gliterčići suše, ja ću uzeti ljepljivu traku i zalijepiti je na ove stikerčiće ovdje. Primijetit ćete da ja njih već zovem stikeri, iako još nisu stikeri. Sad možete da birate. Da li ćete traku sjeći u komade i lijepiti na jedan po jedan stiker, ili ako ste ih nacrtali blizu kao ja, možete sve prelijepiti zajedno. Sad su se već i gliterčići osušili, tako da ću prijeći preko. I potreban mi je samo još jedan komad. I ostao mi je još jedan finalni korak, a to je da poiskružujem sve ove male crteže i da napravim od njih male stikerčiće. Krenut ću od Snoopija. Ako se pitate da li ovaj crni marker, odnosno njegovu ivicu, treba odsjeći ili ne, to sve zavisi od vas. Ja je nekad ostavim, a nekad je iskružim. Poenta je da ima malo ove bijele okolo, jer tako vaš stikerčić, odnosno crtež, više dolaze do izražaja. Evo ga! Svoje stikere možete čak i da kombinujete. Pogledajte kako ovaj Snoopy stao pored ovog mafina, a spužva Bob je zaljubljen. Iskružila sam stikere, sad mi samo ostaje da ih polijepim svuda po sobi. Pokazat ću vam čak tri varijante kako možete zalijepiti svoje stikere. A također, svoje stikere možete staviti u svoju maskicu za telefon. Kao što vidite, ja trenutno ovdje imam jednu perušku, a ovo je nećete vjerovati od vrećice za čaj. I da dodam svoje nove stikerčiće. Evo recimo lamu i jedno srce. Da vidimo kako će moj telefon sad izgledati. Pogledajte, kao da sam dobila novu maskicu. Sve što vam treba, treba vam jedna ova maskica koja je prozirna. Mislim da ću biti mirna bar mjesec dana što se tiče maskica. A usput i da poslikam ove stikerčiće da vam mogu okačiti na Instagram. Ako želite zalijepiti stiker ljepljivom trakom, treba vam jedan mali komadić trake, zavisno od toga koliki vam je stikerčić. I samo je presavite ovako na dva dijela, evo kako treba da izgleda, i zalijepite jedan dio na stiker, a jedan tamo gdje želite da zalijepite svoj stiker. Ja ću ovaj mafin zalijepiti na svoju teglicu, jer u njoj želim držati slatke male kekse. Pogledajte koliko sad moja teglica slađa izgleda. Možete koristiti ovo obično ljepilo za papir. Ako koristite ovo ljepilo za papir, jednostavno nanesite mali sloj ljepila na vaš stikerčić i zalijepite ga tamo gdje želite. Ja ću ovaj stiker macu zalijepiti na ovaj losion za skidanje šminke. Ne znam da li je to ikad iko uradio, ali ja obožavam da personalizujem svoje bočice. Kao što znate, ovaj spužva Bob je već samoljepljiv jer je to samoljepljivi papir, tako da ću samo odlijepiti ovaj jedan sloj, a spužvu Boba želim zalijepiti na svoju dosadnu kuticu za flomastere, na kojoj nema baš ništa, mislim da će mi baš dobro stajati tu. Samo da odlučim s koje strane. Evo recimo ovdje. Mnogo bolje. I u slučaju da nemate ni traku ni ljepilo u stiku, može se koristiti i ovako tečno ljepilo, samo je poenta da ne stavite previše, inače bi vam se stiker mogao raspasti, jer je on ipak napravljen od papira, ne zaboravite. I njega ću staviti na ovu kuticu sa kinetičkim pijeskom. I evo ga! Stalno pravim sve
šalju sama stikere, nigdje ne mogu da kupim baš onakve kakve bi željela. Ako želite da vam snimim još ovakvih videa, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na naš kanal, kliknite zvonce za notifikacije, a mi se družimo u nekom od idućih videa. Ćao ekipa!